Predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdogan poručio kako se gotovo svaki dan svjedoči drami izbjeglica. On je naveo da izbjeglice grčke snage sigurnosti progone, pljačkaju, tuku, pa čak i ubijaju, javlja Anadolu agencija. Erdogan se obratio video poruku na globalnoj parlamentarnoj konferenciji o migracijama, čiji je domaćin Velika narodna skupština Turske zajedno sa Interplementarnom unijom u Istanbulu. U poruci je ukazao na dramu s kojom su danas suočene izbjeglice. Gotovo svaki dan svjedočimo drame izbjeglica koje grčke snage sigurnosti progone, pljačkaju, tuku, pa čak i ubijaju, rekao Erdogan i dodao. Zemlje poput nas, koje su susedi kriznih područja, snose najveći teret po pitanju migracije i izbjeglica, a ne razvijena društva koja samo dižu glas. Dodao je da oni koji nekoliko stotina izbjeglica koji su prihvatili koriste kao reklamni materijal ne preuzimaju nikakvu odgovornost pred sve većom humanitarnom krizom.